Gotovo godinu dana od katastrofalnih poplava većina pogođenih područja još uvijek nije obnovljena. Novca u fondovima je sve manje, a solidarnost sa nastradalima kratko je trajala. U Maglaju je veći dio poplavljenih stambenih jedinica saniran, ali su problemi i dalje brojni, posebice zbog klizišta. Objekte oštećene uslijed klizišta nitko više ne želi obnoviti. Stoga u maglajskom naselju Donji Bradići razmišljaju o iseljenju. Građani su tamo prepušteni sami sebi. Amir Đidić. Obećanja je bilo 1000, ništa nema konkretno, a život traje dalje. Znači, kirija se plaća, ja moram živjeti. Dijete najveći dan danas skače i viče baba, bježi gdje selno. Ovdje života nema, ja sam rekao prvog dana ovdje kad smo došli sa prvim novinarima i vlastima, rekao sam im nema ovdje života i sad tvrdim da nema. Donji Bradići su do maja prošle godine međutim bili izrazito uređena mjesna zajednica u kojoj je živjelo oko 1000 stanovnika, koji su se mahom bavili poljoprivredom. Prirodna katastrofa jednostavno je odsjekla ovo maglajsko naselje od ostatka svijeta, a posljedice su i sada vidljive na svakom koraku. Do njiva mještani više ne mogu doći, a zbog opće besparice jednostavno su prinuđeni da se vraćaju u kuće na kojima je proglašena totalna šteta i koje su potpuno nesigurne za boravak. Donešeno je vijeće da nam se kupuje zemljište, od toga ništa nema. Nuđe nas na montažne kuće i od toga ništa nema. Znači, mi smo, što se tiče klizišta ovdje, konkretno Donjem Bradiću, ni na nebu, ni na zemlji. Ne zna gdje si. Znači, prinuđen sam da se moram vratiti u 100% štetu da živim. Kuća Nijaza Skejića u maju prošle godine je poplavljena, a nedugo zatim našla se na putu i velikom klizištu. Njena sanacija još nije počela, najvjerovatnije i da neće uskoro, što samo komplikuje i onako težak život ovom čovjeku. Strah jest, to je bez daljnjega, ali gdje? Gdje nije sad, gdje imam sigurno? Nemam sigurnog mjesta. Ja samo ovako moram na ovaj način izbjegavati. Na svaki način moram pokušati negdje izvući se. Ovo kada je krenulo sad nedavno, pa čuje se stvarno puca. Ja sam morao izletiti da pratim, da neće i ovamo. Anku Šupuković, koja živi u zaseoku Foljica, već smo obilazili. Slike njene totalno uništene kuće svijet su obišle i nekoliko puta. Nažalost, ovoj ženi pomoć još uvijek nisu pružile ni vlasti, ani međunarodne organizacije. Pa ne znam šta bi rekla. Sad sam rekla vam, razočarala sam se. Ništa, samo čekam i dalje. Nadam se. Da li će šta biti, da li neće. Vidjet ćemo. I kad bi ovoj ženi neko pomogao da sanira stambeni objekat, problem nažalost ne bi bio riješen. Prošlogodišnja poplava bila je naime treća, u kojoj je stradala kuća Šupukovića u Fojnici. Shodno tome možemo reći i da je sanacija poplavljenih stambenih objekata u Maglaju samo bavljenje posljedicama, jer mjera predostrožnosti nema ni na vidiku. Prosto kazano, svaka obilnija padavina ponovno bi mogla uzrokovati plavljenje Maglaja. Problem je što na nivou države nije riješeno, dakle, ništa vezano za te vodozaštitne objekte u dolini rijeke Bosne i mislim da bi trebalo podhitno napraviti nekakav plan, pa neka to bude 10-godišnji plan koji bi se bavio ovim problemom. Ako se ništa ne poduzme po tom pitanju, samo je pitanje dana kada ćemo gledati iste slike poplavljenih objekata, srušenih kuća. Općinska administracija, čiji je budžet za ovu godinu planiran sa 6 miliona maraka, sama je nemoćna i da bilo što uradi kako bi se ublažile posljedice prošlogodišnje katastrofe, za čiju sanaciju opet treba osigurati 166 miliona maraka. Viši nivoji vlasti Maglaja i probleme njegovih građana odavno su zaboravili, iako su političari, posebno tokom predizborne kampanje, obećavali kule i gradove. Ovdje ništa nije urađeno, ni jedna kuća, ni kamion šljunka, ništa, eto, ništa. Za našu mjesnu zajednicu
treba ukupno 6000 metara kablova za vodovod. Do sad nije ni 1 metar. Pravili smo zahtjeve, međutim ni jedan jedini metar do sad nije došao na našu mjesnu zajednicu. I mi sa tim budžetom normalno da ne možemo riješiti ove probleme koji su pred nama. Uzmemo ovdje samo tih 88 kuća koje su potpuno uništene, na kojem dijelu još ništa konkretno nismo odradili. Bez pomoći kantonalnih nivoa, federalne razine, međunarodne zajednice i svih drugih, mi ne možemo ništa konkretno više odraditi u Maglaju. Procjene govore da će, ukoliko se ovako nastavi, posljedice prošlogodišnjih poplava i klizišta u Maglaju biti sanirane tek za 40 godina. Naravno, uz pretpostavku da se u međuvremenu ne desi nova katastrofa.